Dobar vam dan i vama koji imate sreću raditi, sretan praznik rada. Već smo u nekoliko navrata govorili o teškoj životnoj situaciji obitelji Šimić s Viškova, no zahvaljujući dobroti brojnih ljudi, njihovoj agoni oko obiteljske kuće polako se bliži kraj. Više o svemu kako napreduje cijela situacija reći će nam naš prijatelj Dalibor Horvat. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i gledateljima kanala RI. Evo, pratimo već nekoliko tjedana, odnosno od početka smo s vama u cijeloj ovoj priči oko obitelji Šimić. Ajmo za početak podsjetiti malo gledatelje koji je obitelj Šimić i kakvih oni problema imaju. Pa evo, da, pratimo praktički smo u tome već skoro 3 mjeseca. Obitelj Šimić je znači obitelj sa velikim problemima. Gospodin Marko, hrvatski branitelj, znači prije 3 godine je doživio težak srčani udar i dok su ga, znači prva pomoć dok je došla, dok su ga povratili, nažalost mozak je bio jako dugo bez kisika i ono već 3 godine vegetira. Njihovi problemi su jako veliki, naime kad se njemu to desilo oni su imali svoj obrt, znači do tada su ispunjavali sve svoje obaveze i obitelj se našla u situaciji u kojoj je, znači nije mogla izvršavati svoje obaveze i zapali su u velike dugove gdje smo se mi evo pokrenuli i uspjeli smo do sada napraviti jako puno posla za tu obitelj Šimić i još uvijek radimo i bit će jako dobro. Zanimljiva je cijela situacija, odnosno kako ste uopće došli do obitelji Šimić. Naime, vi niste niti poznavali, niti imali bilo kakve kontakata i saznanja o njima. Tako je, gledao sam emisiju Provjerenu četvrtkom što je bila na televiziji. Kad sam izgledao tu cijelu priču, jutro sam se digao i jednostavno sam rekao da moram nešto poduzeti, napraviti za tu obitelj. Moj prvi cilj je bio, sam inače radio neke od tih humanitarnih turnira, napraviti jedan turnir i obitelji pomoć sa nekih 10-ak tisuća kuna, 15 koliko bi skupili sa mojim prijateljima. Sve, međutim, kad sam vidio problem koji je, da je obitelj Šimić u teškoj financijskoj situaciji, pred deložacijom, Marko, nažalost, teški invalid, morao sam reagirati drugačije kako sam reagirao i evo, na moju sreću, uz pomoć dobrih prijatelja, poznanika, grupe podrške na Fejsu koju sam napravio, evo, pokrenulo se sve i ide sve u dobrom smjeru. Ono što je najbitnije bilo u prvih tih nekoliko dana, tjedana okupiti puno ljudi oko vas, to ste uspjeli, svi su krenuli pomagati, koga ste sve okupili oko vas i to nisu bili ljudi samo iz Rijeke, okolice, Viškova, već iz cijele Hrvatske. Tako je, ljudi praktički iz cijele Hrvatske su nam se priključili. Moram napomenuti ovdje one najvažnije koji su se od prvog dana znači priključili meni. Žao mi jako što nisu mogli danas doći ovdje radi svojih privatnih obaveza. To je u prvom redu Matko Kariš, jedan veliki dečko, evo radi neumorno već 3 mjeseca. Samir Omerović iz Slavonije, moj Slavonac, kako se znamo zvati braća, ne? I stvarno, evo, ko brat mi je postao 3 mjeseca, čujemo se, praktički svaki dan. Tu je Damir Grmoja iz Labina, isto dečko, čovjek koji je napravio strašno puno posla sa svim tim mailovima, zamolbama, sve. Gospođa Marija Mioć, gospođa Lovorka Meštrović, Lejla Omerović, Tanja Omerović. Znači, to su ti ljudi koji smo se upoznali praktički preko Facebook grupe podrške, evo i nevjerojatno neko prijateljstvo je između nas sada, radimo, tako da, evo. Zadatak koji ste napravili, skoro ste došli do cilja, jest dakle srediti situaciju oko obiteljske kuće. Ona je skoro došla na deložaciju, morali su izaći, međutim spriječili ste i deložaciju i pregovarali ste s bankom tjednima i tjednima. Kakva je cijela situacija trenutno? Koliko se novaca to skupilo? Koliko se novaca radilo? Evo, sad ću vam reći točne podatke. Meni je žao što odvjetnik nije došao ovdje. Sad mi se javio, znači ima neki neodgodivi posao, nije mogao doći. Odvjetnik, znači angažirali smo odvjetnika gospodina Miroslava Vitalješa koji je napravio sjajan posao sa svojom ekipom odvjetnika, znači oni su stupili u kontakt sa bankom. Ono što je najvažnije bilo, oni su znači odgodili postupak predeložacije i uspjeli smo se dogovoriti sa bankom kompletne detalje, znači svega. Tako da sada znamo da nam je dug trenutni koji moramo vratiti 42.772 eura. Taj dug moramo uplatiti do 15.7. Znači mora biti uplaćen taj iznos. U cijelosti? U cijelosti. Znači mi smo se obavezali da ćemo to otplatiti, dali smo sve garancije. Tako smo 27.3., znači 4 dana pred deložaciju smo uplatili 30.000 kuna i sad neki dan smo uplatili 120.000 kuna, znači 150.000 kuna smo uplatili prema banki. A do sada smo skupili oko cirka 200.000 kuna, plus minus gore dole. Od toga je bilo
to isto moram napomenuti jer sam obećao svima da ću reći točno praktički u lipu gdje je šta uplaćeno. Znači, na račun od Alisinog tate je uplaćeno 49.298 kuna. Putem pošte, znači uplatnice koje su dolazile putem pošte je došlo znači točno 98.000 kuna, a putem donacija, znači što su ljudi nosili osobno, znači raznih događanja koji su bili, turniri i ovo, je skupljeno oko 45.000 kuna. Vjerojatno ćete znati podatak, ne moramo reći tko je naravno, ali najveći donator privatna osoba, neka tvrtka, poslovni subjekt ili... Pa mogu vam reći da u biti su to sve bili mali ljudi. Najveća donacija koju smo imali je jedan gospodin od 9.000 kuna. Jer sam gospodin se preziva isto Šimić, nije u rodbinskoj vezi sa obitelji. 9.000 kuna. Tu su igrači Rijeke koji, znači ne bi volio reći, molili su znači za iznos koji je. Igrači Rijeke između ostalog su bili jedni od većih. I u biti su to sve bili, ove drugi iznosi su bili svi ti mali ljudi koji su svojim donacijama. Zanima me onaj dio vezano za banke. Znamo kako banke posluju, znamo koliko su tvrde u svojim stajalištima. Kako je bilo poslovati s bankama, kako je bilo pregovarati s njima? Niste direktno vi već išla sve preko odvjetnika, ali znate sigurno te podatke. Znam podatak. Podatak je bio taj da mi nismo bježali od tog duga koji obitelj Šimić ima, taj dug se mora vratiti. Mi smo samo molili na onu malu dozu humanosti da nam spuste koliko god je moguće. Mi smo bili fair i korektni prema banki, ni u jednoj emisiji nismo spomenuli ime te banke, niti ćemo ikad spomenuti ime te banke, niti nam je to cilj. I evo, zahvaljujem banci što je uspjela naći tu dozu humanosti i spustiti. Dakle, oprostili su dio duga negdje, meni čini čak da je bilo negdje oko 70.000 kuna, tako nešto da je bilo spušteno, što je to nama jako puno pomoglo. I rijetkost u današnje vrijeme ili? Rijetkost, da, jako rijetkost. I evo, zahvaljujem, kažem, mi smo bili fair korektni, oni su pokazali, dug postoji, to se ne može izbjeći, to se mora vratiti. Išli ste ovim jednim drugačijim putem nego što evo vidimo po medijima što se događa po cijeloj Hrvatskoj kada su deložacije u pitanju. Niste htjeli nikakve galame, političke skupove, televizije, novine oko vas, već ste sve to htjeli riješiti onako kako je, mirno, uz ljude. Tako je. Ne bi riješili ništa. Sami znamo kako završavaju kad se ide galamom, vikom, ljudi izlete van i tu pomoći nema. Ovo je jedini način gdje se čovjeku može pomoći. Nema drugog načina. Osim ako država ne bi reagirala pa bi pomogla u nekom slučaju. Evo, mi smo čak imali iz vrha države su nam obećali, osobno ću reći, znači nikog nisam prozivao, ni ću prozivati, znači ministrica nam je obećala pomoć, nije nam mogla pomoći u tom zakonu koji gospođa Lisa traži status njegovatelja, ali nam je obećala pomoć preko Centra za socijalni rad. Međutim, evo, prošlo je mjesec i pol dana, 2 mjeseca, ministrica Opačić još nijednom, niko nam se nije javio, niti ko kontaktirao tu obitelj. Mislim, mi smo htjeli probati doći kontaktirati Centar za socijalni rad, vidjeli smo da tu nema pomoći i odustali smo od toga. To je dakle jedna nova borba, to je uz kuću samo što je, to je nova borba privatna gospođe Šimić da bi dobila status njegovateljice, što je opet jedna druga priča za drugu emisiju. I u tome ćemo i pomoći. O tome ćemo naravno i pričati, pomagati koliko budemo i mi mogli. Bilo teško skupiti sve te ljude dobre volje oko sebe. Danas su u situaciji kada nitko nema novaca, međutim ljudi kada su u pitanju humanitarne akcije uvijek nekako skupe glave, kako kažu, i daju više nego što mogu. Pa vjerujte mi da priznaću i nije. Nije bilo skupitelj, ljudi su osjetili onaj trenutak, onaj moment, reagirali su. Imali smo strašno velikih problema, smo imali sa, ne znam kako bi nazvao te ljude koji su upadali u grupu podrške za obitelj Šimić, pisali su nam svašta po stranici. Mislim, ja sam pokušao svima ljudski objasniti da je to stranica za pomoć obitelji Šimić, ne za neko političko prepucavanje, bilo šta. Bilo je toga isto. Bilo je svega. I ono što mora nam, to je jako važno, svi smo jako puno ljudi me pitali u vezi obiteljske kuće obitelji Šimić. Ona kuća što je prikazana kad se snimalo, to nije njihova kuća u cijelosti. Njihova kuća je samo jedan stan. Sami ste vidjeli, znači na ulazu, to je stan od nekih 75-80 kvadrata i dole je garaža. Znači ona kuća, to nije cijela obiteljska kuća obitelji Šimić, to je samo jedan dio, jedan stan od njih. Tako da i to demantiram, znači ljudi koji su mi govorili, ne znam, bio je primjer, čovjek mi je rekao, a zašto radiš to za njih, vidi koju kuću imaju vilu, ja bi to prodao, ali ne, to znači situacija sasvim drugačija. Dobro, znamo kako su ljudi zlobni, kako mogu napakositi, će napakositi.
međutim vrhunac će se dogoditi vrlo brzo, vrhunac cijele ove akcije. Pa evo, meni, kad to spomenete, meni ne znam, zatitra mi srce jer smo napravili jedan strašan posao, ne znam kome da se zahvalim od početka. Najviše bi se zahvalio u prvom redu općini Viškovo. Znači, općinu Viškovo, načelnici, gospodinu Mataniću, znači, oni su nam dali sve potrebno što nam treba za koncert od prostora, struje i redara. I u drugom dijelu bi se zahvalio najviše mom dragom prijatelju, gospodinu Zoranu Bradaševiću iz Promocija DOO, koji je, znači, bez imalo, čim smo se čuli, rekao idemo krenuti, idemo probati nešto napraviti. Evo, napravili smo jedan, po meni, strašan posao. Strašan posao govorim zato što smo, do sada smo uspjeli organizirati praktički sve. Biće jako dobri izvođači, mogu evo i reći koji će to izvođači biti. Jole, znači, među prvima nam se javio Jole, Giuliano, Batifjaka, moj dragi prijatelj, Šajeta, Mauro Stara i La Banda Band, Klapa Grobnik, da li sam koga zaboravio, to je to. Koncert će biti na Viškovu, točno kada? Koncert će biti 28.6. u 19 sati na Viškovu. Pozivam sve ljude dobre volje da dođu. Ulaz je, dogovorili smo, znači, da je ulaz slobodan. Znači, kogod dođe na koncert može ući slobodno, s time da će biti na ulazima velike kutije i gdje će se, znači, ljudi sami kad dođu, koliko misli ko da može donirati za taj koncert, neka donira 5 kuna, 5, 10, skupit će se, nije bitno. I ono važno što je za koncert će otvoriti plesna skupina Čikaz i jedna mala djevojčica Ema, koja je isto imala jednu obiteljsku tragediju. Naime, njen tata isto bio u sličnoj situaciji kao i Marko, ali na sreću uspio se izvući i mala Ema je počela pjevati. I ona pjeva, ona ima negdje 7 godina, kontaktirao sam s njenom mamom i tako smo došli na ideju da bi mala Ema mogla otvoriti taj koncert, gdje će mi biti jako drago da ona dođe i da otvori taj koncert. I da zaokruži jednu cijelu tu priču. Da. Dalibore, što reći, odakle ovoliko srce, odakle ovoliko volje, snage i želje za pomoći ljudima? Ovo nije prva akcija koju pokrećete. Nije prva akcija, jednostavno sam osjetio da ovoj obitelji moramo pomoći. Ja i gospođa Alisa se svaki dan čujemo, ovim putem pozdravljam malu Niku, znači tu malu princezu, obožavam je, mala mi je prirasla srce ova 3 mjeseca, evo non stop se družimo, prošlu nedjelju smo bili u Opatiji, čak smo se vozili u podmornicu malo, prošli smo Opatijom. Mala je stvar, ono što se kaže, drago mi je da smo poznali tu obitelj, još mi biti draže kad zaokružimo cijelu ovu priču. I kad nastavite djelovati dalje humanitarno, ko što je djelujete? Pa ja se nadam da hoću, vidit ćemo sve od situacije, zavisi od situacije. Očito vaša misija, tako, pomagati ljudima je do kraja života. Tako je, tako. Dalibore, hvala vam puno na vašem gostovanju, želim vam puno sreće u daljnjem radu, da ovu akciju izvedete do kraja kao što ste počeli i da izvučete obitelj Šimić iz cijele ove situacije i još brojne drugima koji budete pomagali. Hvala i vama i prije nego završite želim vam samo predati jednu, znači, ekskluzivnu VIP kartu za koncert koju vam, znači, ja poklanjam. Evo, može malo i kamera. Bićete moj važan gost na tom koncertu. Eto, bit će mi drago da dođete i da uveličate ovu... Evo, hvala lijepo, naravno doći ćemo i odazvat ćemo se svi zajedno. Dalibore, hvala još jednom i sretan praznik rada. Hvala vama također. Dragi prijatelji i poznanici i svi ljudi dobrog srca, ovim putem vas pozivam na humanitarni koncert za obitelj Šimić, koji će se održati 28.6.2015. godine sa početkom u 19 sati na Viškovu. Nadam se da ćete doći u što većem broju. Unaprijed vas zahvaljujem. Evo ovako, dragi prijatelji, svi oni koji nas podržavate u ovoj akciji sa ovog početka, želim bih vas sve pozvati da prisustvujete velikom humanitarnom koncertu za obitelj Šimić koju smo organizirali 28.6.2015. godine u 19 sati na Viškovu. Eto, molim vas još jedanput da nas podržite do kraja u ovoj akciji i da budete dio onoga što smo učinili za Šimić. Hvala puno i želim da se lijepo provedete i da nam bude jako dobro. Ja vam običavam da će biti jako dobro i da ćemo sve od sebe ovu obitelj uspjeti izvući. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. Prijatelji, kako ste mi danas?
Kažite mi, jeste li se umorili, jesu li nas prevarili, jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave, da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas, rado bih vas sve vidio zdrave, samo da nas opet skupa stave, pa da ko na prvoj crti zapjevamo protiv smrti. Prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili, jesu li nas prevarili, jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave, da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas,